Put oslobođenja, put povjerenja. Demokratska fronta danas je na adresu SDP-a, građanske stranke i naše stranke poslala prijedlog dokumenata o ujedinjenju ljevice u Bosni i Hercegovini. Prema tom dokumentu stvorio bi se jedan politički subjekt u kojem bi svaka od stranaka imala jednaka prava. Osim toga, predlaže se da nijedan od aktualnih stranačkih lidera ne bude predsjednik Ujedinjene stranke. Prijedlog DF-a je da se Kongres Ujedinjenja održi 9. svibnja, na dan pobjede nad fašizmom. U DF-u vjeruju da bi upravo Ujedinjenje garantiralo pobjedu ljevice na izborima. Ernad Metaj. Prijedlog DF-a je da 9. maja, na dan pobjede nad fašizmom, Ujedinjena ljevica krene u konačni obračun sa nacionalnim strankama. Za predsjednika DF-a, ujedinjenje sa našom strankom, SDP-om i Građanskim savezom je realno i izvodivo. Poslušajte ljudi, u našoj zemlji je sve izgleda nerealno. Nerealno je da promijenimo Ustav, da to bude kako treba Ustav. Nerealno je da uradimo ovo. Nerealno je da se poštuju zakoni. Nerealno je da imamo olimpijskog šampiona, nerealno je da reprezentacija ode u baraž. Kod nas je sve nerealno. I takvim stavom da je nešto nerealno, mi nećemo nigdje maknuti. Daj da učinimo da to bude realno. Predsjedništvo DF-a predlaže formiranje jednog političkog subjekta sa novim imenom, zastavom i logom. U njemu bi sve stranke imale jednaka prava, jednak broj članova u rukovodstvu, s tim da niko od aktuelnih predsjednika ne bi mogao biti kandidat za predsjednika Ujedinjene ljevice. Komšić tvrdi da takva stranka ima istorijsku šansu da zemlju povede u novom pravcu. Ja vam to mogu gotovo potpisati sada. U strankama na čije adrese je DF poslao prijedlog, različite reakcije. Ujedinjenje ljevice znači ujedinjenje SDP-a, DF-a, GS-a, NS-a, znači dvije stvari. Odlazak SDA s vlasti i kraj karijere Dragana Čovića. Moramo da znamo i moramo biti malo oprezni. Znate, do sada su iz tog pravca dolazile različite inicijative. Nekada su bili dogovori, vam je dobro poznat dogovor vezano za zajedničkog kandidata za člana predsjedništva. Upravo onaj koji je predlagao tu inicijativu, pokrenuo inicijativu, prvi je napustio taj dogovor. Poslije toga je SDP napustio taj dogovor. Mi smo se razišli iz političkih razloga i mi ćemo se ponovo sastati iz političkih razloga, jer to je u ovom trenutku imperativ. To od nas traži narod, to od nas traži ova zemlja i to od nas traži istorijski trenutak. Čini se da je ovim DF u stvari najviše bacio rukavicu u lice SDP-u, čiji predsjednik je sinoć u dnevniku D federalne televizije istakao kako je DF-u nešto slično nuđeno ranije. Tad to nije bilo njima prihvatljivo. Evo sad su evoluirali, sad su spremni na to. Evo mi smo spremni. Dakle, pozivamo i nadam se da ćemo vidjeti taj plan. Kada je plan dobijen, u centrali SDP-a nismo mogli naći sagovornika. Nije nas odbio aktuelni gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Nemam stav predsjedništva partije kojem pripadam, jer je recimo to što je rekao juče ili juče Željko Komšić nije još analizirano. Imamović lično misli da se sa prijedlogom zakasnilo, da je trebao doći 6 mjeseci ranije. 5. mjesec treba da bude mjesec utvrđivanja lista i neka predkampanja, planiranja kampanje i svega ostalog i onda ostalo ide kampanja. Komšić smatra da vremena ima, samo je pitanje volje. Za jedinstvo spreman je odustati od kandidature za člana predsjedništva BiH. Ja sam spreman biti član te stranke i glasati za nju. I ništa više. Pitanje je može li SDP odustati od svog kandidata za bošnjačkog člana predsjedništva. Svakako SDP kao najjača politička partija polaže i pravo da ima to. Ja razumijem njegovu poziciju, ali njegova pozicija je liderska i mora donositi teške odluke. Mislim da je u ovom trenutku najvažnije pokušati sačuvati ovu zemlju. A to može uraditi samo snažna i ujedinjena ljevica u Bosni i Hercegovini. Ono što me svakako jako više interesira jeste da šta nakon toga. Znači, ako ćemo izaći na izbore samo sa pričom oni su gori od nas, to ne pije vode, ova država je to već više puta vidjela. Ljevica će u narednim danima očigledno imati o čemu pričati. Za konačnu odluku nema puno vremena, a istrpljenje građana željnih promjena je pri kraju. Računica je jasna. Jedinstvena ljevica na izborima može osvojiti više glasova nego što bi bio zbir pojedinačnog učinka.